Pred vratima slovenačkih banaka kriza je itekako zasvirala. Procene da je 7,5 milijardi evra kredita, čije je vraćanje rizično, znače da ceo sistem može lako da se surba sa finansijske litice, a još je veći problem što rešenja nema u zemlji. Slovenija je na putu o tome da postane novi Kipar. Nadam se da ne nova Grčka, ako vlada neće da usvoje one mjere koja je već trebala davno da usvoji. Sasvim je moguće da zbog ovih stres testova koji se pravi u bankama, da će biti cela zemlja u stresu, jer ćemo morati zatražiti za evropsku pomoć. A kada Evropa pomaže, uslovi su jasni: smanjenje troškova kroz otpuštanja, privatizacije i smanjenje plata. Sindikati već najavljaju da će se vratiti onome što su radili prethodnih godina, uličnim protestima. Ne da su ponovo mogući, verovatni su već u sljedećem mjesecu, dva, ako će krenuti ovaj voz nizbrdo. Matej Lahovnik bio je kratko i ministar privrede, pa dobro poznaje činjenicu da dosadašnja slovenačka pozitivna posebnost, državno vlasništvo u privredi, bankama, osiguranju, infrastrukturi, sada ceo sistem čini neefikasnim. Mi bi, bojim se, još uvijek sad imali ono da radimo kao u socijalizmu, a da živimo kao na zapadu, a to ne ide. Tako da taj nivo socijalne države, ako ćemo želiti održati, morat ćemo puno više da ostvarujemo, da radimo. To što treba uraditi, to je racionalizacija javnog sektora, ali ne sa platama, nego da se izbace one koji nisu efikasni. Za sada se broj zaposlenih na budžetu smanjuje za 1%, uključujući i one koji idu u penziju, a plate se smanjuju za ukupno 3,5%, pri čemu se najmanje zarade ne diraju, a najplaćeniji plaćaju najviše. Jedan prosječni učitelj, učiteljica u Sloveniji ima otprilike 1100-1200 evra neto plače. To se smanjilo otprilike za 7-8% u posljednjih 2 godine. Optimizma je ponestalo i Centralnoj banci. Prognozira da će bruto društveni proizvod ove godine pasti za 2,6%, a sljedeće dodatnih 0,7%. Tek u 2015. vidi se nagoveštaj optimizma i rast od 1,4%, ali sve to daleko je od vremena kada je privreda rasla i 5% godišnje. Makoliko da je slovenačka kriza drugačija od one u drugim zemljama bivše Jugoslavije, neki problemi sve više postaju zajednički. Tako je slovenačka vlada bila prinuđena da pokrene akciju zamene fiskalnih kasa da bi bolje kontrolisala naplatu PDV-a. To je ono što Srbiju čeka sljedeće godine. Također, slovenačka vlada pokrenula je i javnu marketinšku akciju u kojoj je glavni slogan "Uključi razum, traži račun", nešto što sve zemlje Balkana traže od svojih građana. Za vesti B92 iz Ljubljane, Aleksandar Miladinović.